Hamdija Fejzić, zamjenik načelnika općine Srebrenica, istakao je da tolerisanje i odugovlačenje pojedinih poteza međunarodne zajednice dovodi do toga da sve više se u regionu okreću prema tome da minimiziraju ili negiraju genocid u Srebrenici. Fejzić je kazao kako je stanovništvo uznemireno poslije turbulentnih političkih dešavanja u Bosni i Hercegovini. Nestabilno je stanje što se tiče te političke scene uopšte u Bosni i Hercegovini, da Srebrenica je uvijek bila u žiži interesovanja i dešavanja. Što se tiče nekog dešavanja posebno nema, no međutim je uplašeno i one pogledaju i gledaju šta će se iza desiti, da li će doći do tih nadležnosti, da li će međunarodna zajednica reagovati kasnije. Međutim, do dan danas se ništa nije desilo, niko nije dobio nikakve sankcije. On i dalje nastavlja sa svojom retorikom i svojom politikom. Mislim da to dovodi do nestabilnosti na ovom području, pogotovo Srebrenice koja je preživjela i svi oni povratnici su maltene preživjeli genocid. Smatra kako neko iz bošnjačke politike mora reagovati. Dodao je kako se čeka da dođe signal iz Sarajeva kako se ponašati. Podsjetio je kako je tokom rata sarađivao s međunarodnom zajednicom i preživio je genocid u Srebrenici. Imam običaj da to poredim. Ovo je Srebrenica u malom. Dešavanje od 1993. do 1995. godine. I ovo što se dešava sada, kada kažem, 1993. do 1995. kada je došlo do demilitarizacije iz zaštićene zone UN-a Srebrenica, negdje približno se međunarodna zajednica isto ponaša kako se ponašala ta međunarodna zajednica koja je tada bila prisutna u Srebrenici prema snagama i vojsci Republike Srpske, tako se ponaša prema politici sada u Bosni i Hercegovini. Uz njihovo prisustvo maltene navikavali da svakoga dana imamo granatiranje, ubijanje u zaštićenoj zoni enklavi Srebrenica i nas su također u tom vremenu obilazili mnogih u Srebrenici zvaničnici međunarodne zajednice i na kraju se desio juli 1995. kada je počinjen genocid nad Bošnjacima zaštićene zone. Osvrnuo se i na nedavne poruke u tom pogledu koje dolaze iz susjednih zemalja, pogotovo Republike Hrvatske. Dodaje kako se na taj način poručuje da ove poruke uzimaju sve više maha, a sve su to protivnici Bosne i Hercegovine i njenih granica. Smatra kako se odnos prema genocidu u Srebrenici odražava na odnose Bosne i Hercegovine sa susjednim zemljama.